Kako gledate na njegov povratak u Županijsku skupštinu, to jest dolazak u Županijsku skupštinu? Pa on se hoće malo pokazati vidljivijim, što politički nije čudno ni neprihvatljivo. Je li vam on prijetnje sad kad je došao u Županijsku skupštinu? Nije on nikakva prijetnja, kao što nisu ni bili ni prije njega. Nemamo mi tu nikakva problema s oporbom. Mi radimo svoj posao, radimo izvršenje svoga programa rada, svoga plana rada koji imamo za jednu godinu. I radimo maksimalno angažirano i nemamo uopće brige ni problema sa oporbom, a to se i vidjelo na svim sjednicama. Osim što oni stvore jednu buku, jedan umjetni dojam da je tu sad nešto se događa i tako dalje. Što, kažem, imaju pravo i ne želim to uopće komentirati u tom smislu, ali mi radimo svoj posao, oni rade isto svoj posao, pokušavaju naći probleme u našem radu, ne uspijevaju i to je njihov problem. Ali ako nemate problem sa oporbom, zašto onda niste sudjelovali u raspravi koja se ticala upravo izmjene poslovnika? Pa nisam zbog toga što je poslovnik, predlagač je odbor za... Jasno, ali su prozivali vas. Molim? Prozivali su vas, nisu prozivali taj odbor, nego su prozivali direktno vas. Oni su se pokušali dogovoriti, na kraju se nisu do kraja dogovorili. Ide prijedlog, naravno, predlagača. To je odbor u kojem je većina, naravno, vladajućih vijećnika. I ja mislim da je to sve išlo vrlo uobičajeno. I sve drugo je ovako malo stvaranje buke koja stvara neku vidljivost. Ali mislim da je bolje stvarati vidljivost na neki drugi način. Niste imali poriv da ustanete, da im odgovorite na sve te prozivke koje su uputili prema vama, poput toga da vas je strah, poput toga da se pokušavate sakriti, da se vidi utjecaj vremena na vas i takve stvari? Ma već 15 godina mene strah, meni se, kako se kažu, koljena tresu kad ulazim u vijećnicu. O čemu oni pričaju? O čemu oni pričaju? Oni 15 godina ne mogu ništa pokazati što bi bilo loše u našem radu. Toliko smo mi, kako bih rekao, predani poslu i vjerujem da se rezultati naravno i vide. Tako da govoriti o tome da ja ili da se neko boji njihovih prozivki, to je smiješno.